Mario Gavranović za pogotka najčešće Cibaliju i tako to je put prema naslovu prvaka. Mario, kako su emocije? Evo, napokon su stvari taj san. Predivne emocije. Cijelu godinu smo jako radili, puno uložili snage i truda da bi došli do ovoga i zasluženo smo pobjedili ovu titulu i zasluženo slavimo sada sa našim navijačima. Bila je neizvjesna utrka praktički do samog kraja, ikad postojala sumnja da nećete uspjeti? Nismo nikad sumnjali jer smo cijelu sezonu pokazali da smo najbolji u ovoj ligi i pogotovo u izravnim duelima protiv Dinama smo bili u svakoj utakmici puno bolji. Znači, i da je došlo da smo morali na maksimeru da riješimo, mi bi tamo riješili. Znači, jako smo sretni zbog toga. Puno hvala i čestite. Hvala.